Sjena ikada daljine kojima se hranimo ili su tu samo da razvoje umjetnika od stvoritelja. Izdišem uzaludu potrebljenu snagu, mentalno sjeban i nespremni da se suočimo sa olujom u čaši. Prodali smo maštu za blagostanje srednje klase i sada isto radimo sa svojom djecom, tjerajući ih da odrastu brže nego što treba. Umjetnost je posljednje uporište. Nadgrobni spomenik za snove koje smo predali bez borbe.